Predsjednikovanje Vladimira Putina obilježeno je snažnim utjecajem Ruske pravoslavne crkve, ali vjeruje li predsjednik Rusije zapravo u samog Boga? Prošlo je nekoliko mjeseci od kako je ruski predsjednik Vladimir Putin naredio invaziju na Ukrajinu. Kremlj je opravdao ono što je nazvano specijalnom vojnom operacijom, na temelju demilitarizacije svog bivšeg sovjetskog susjeda. Međutim, sada se govori da bi fokus predsjednika Putina na religiju također mogao utjecati na njegov um. Ruskog predsjednika odgojila je pobožna kršćanska majka i poznato je da je većinu svog života nosio raspelo oko vrata. Dok se predsjednik Rusije poput većine Rusa identificira kao član pravoslavne crkve, država je službeno sekularna. Rusko pravoslavlje u usporedbi sa zapadnim religijskim idealima ima značajne razlike. Mark Tully, predsjednik Instituta za religiju i demokraciju, napisao je u World magazinu da je Rusija dugogodišnji neprijatelj Zapada upravo zbog svoje verzije kršćanstva. Rekao je, rusko pravoslavlje se stoljećima smatralo čuvarom prave vjere za razliku od zapadnog katolicizma i protestantizma. Moskva je prema ovoj predaji treći Rim, sjedište pravog kršćanstva nakon Carigrada i Rimskog carstva. Tully je dodao da je rusko pravoslavlje gotovo uvijek bilo podređeno državi. Teološke okolnosti u Ukrajini i Rusiji postaju sve više zabrinjavajuće nakon što je Ukrajinska pravoslavna crkva dobila autonomiju od Rusije prije samo 3 godine. Iako dio pravoslavne crkve u Kijevu još uvijek priznaje rusku vlast, raskol je porastao. Zapravo, BBC-ev novinar nedavno je rekao da predsjednik Putin sebe vidi kao mesijansku figuru, spasitelja za ponovno ujedinjenje istočnih pravoslavnih crkava pod Moskvom. Kada se Ukrajinska crkva ipak razišla s Ruskom, tadašnji predsjednik zemlje Petro Porošenko tu je odluku označio kao povijesnu. Rekao je, ovaj će dan ući u povijest kao sveti dan, dan konačne neovisnosti od Rusije. Vjeruje li Vladimir Putin zaista u Boga? U prošlosti je predsjednik Putin bio stidljiv kada su ga pitali o njegovim osobnim vjerskim uvjerenjima, uključujući i njegove poglede na Boga. U intervjuu objavljenom u Time magazinu 2007. godine bio je posebno dvosmislen po pitanju svoje vjere u Boga. Mediji su ga pitali o ulozi koju vjera u Boga igra u njegovom vlastitom vodstvu i kako bi ona trebala utjecati na politiku i javnu sferu, na što je on dao odmjeren odgovor. Rekao je, prvo i najvažnije, trebali bismo se rukovoditi zdravim razumom, ali zdrav razum bi se prije svega trebao temeljiti na moralnim načelima. A danas nije moguće imati moral odvojen od vjerskih vrijednosti. Neću duljiti jer ne želim nametati svoje stavove ljudima koji imaju drugačije stavove. U sljedećem pitanju Putin je upitan vjeruje li u vrhovnog Boga, a on je uzvratio vjerujete li vi? Zatim je odbio podijeliti svoja konkretna uvjerenja na to pitanje. Opravdavaju li Putinova djela njegovu vjeru u Boga? Što vi mislite? Ostavite nam komentar.